Znate li kad je lopta postala okrugla? U stvari ne tako davno. Ja sam učiteljica i ovo je treći dio priče o nastanku nogometne lopte. A sada, 1839. godine, američki izumitelj Charles Goodyear, da, onaj po kojem se danas zovu gume za automobile, patentirao je proces zvan vulkanizacija guma. Prije njega, prirodna guma je bila vrlo ljepljiva ljeti, a kruta i lomljiva zimi. Onda je naš Charles dodao sumpor i zagrijao gumu i stvorio tako materijal koji je elastičan, čvrst i ne mijenja oblik na toplini ili hladnoći. Onda 1855. godine radi povijesni potez. Pazite sad. Izrađuje prvu loptu od vulkanizirane gume. Zašto je ovo važno? Zato što prvi put u povijesti lopta je bila okrugla. Odlično je odskakala i više nije ovisila o vremenskim uvjetima i svinjskim mjehurima.